samo neću dugo pričat. Meni je drago što mogu najaviti moja draga prijateljica Marijana, umjetničkim imenom Asija. Mi sada za jedno mjesec dana snimamo jednu lipu pismu, zove se Stara navika. Pjesma kao što je rekao Siniša, Stara navika. Nadamo se da će to biti veliki hit, vjerujemo u to.